Furiozan početak sezone na otvorenom, povratak Ane Šimić, hrvatski rekordi Erenta i Markovića, ispunjeno 5 normi. Jedan je od naslova nakon održanog atletskog mitinga otvaranja sezone 2015. na otvorenom u organizaciji atletskog kluba Agram. Atletski stadion SRC Mladost u Zagrebu ugostio je ponajbolje atletičarke i atletičare Hrvatske i susjednih zemalja. Na natjecanju je sudjelovalo gotovo 300 atletičara koji su se natjecali u 20 atletskih disciplina. Memorijalni miting nosi naziv po preminulom članu i treneru kluba Goranu Subotiću Tratinčici. Dakle, atletski klub Agram djeluje na području grada Zagreba. Mi smo jedan od mlađih atletskih klubova. U 2013. godini bili smo najuspješniji klub u Hrvatskoj. Jedan smo od ponajboljih sportskih kolektiva u državi općenito. Imamo preko 500 članova. Djelujemo na svim područjima atletike, kao što su stadionska atletika, tako i cestovno hodanje, planinsko, cestovno i brdsko trčanje. Natjecanje su otvorile brze hodačice na 5000 metara i skakači motkom. U disciplini brzog hodanja u ženskoj kategoriji nastupile su 4 atletičarke, među kojima je po završetku utrke najbolja bila Antonela Golobić, članica AK Agram, Zagreb, rezultatom 28-21-44. U hodanju na 5000 metara za muškarce dočekali smo jedan seniorski hrvatski rekord, a glavni akter priče je Bruno Erent. Nakon što je pred kraj 2014. postavio svoj rekord 22:27,2, u ovoj utrci je poboljšao svoj rekord za skoro 18 sekundi. I u vrhunskoj solo utrci zadovoljio kriterije sudaca i tako slavodobitno ušao u cilj rezultatom 22:09,50. da možemo pljeskom pozdraviti Gubović sve u redu, naravno. Novo hrvatsko rekordera na 5000 metara, sjajno otvorao. Evo, zaista se nadam danas najviše sve biti u redu regularno i da će rekord biti 3 kila, konačno imamo hrvatski rekord, ovdje je jedan seniorski. 22:09:49 za Bruno Erenta, molim vas još jednom jedan veliki pljesak za novo sjajno postignuće. Nisam se baš nadao tome danas,
i stvarno evo baš se sve lijepo poklopilo od vremena do kriterija sudačkog, ma sve baš je bilo dobro sam se osjećao i rekao idem odmah od početka jako pa dokle ide. Za idući vikend imamo već državno prvenstvo na 20 km ovdje na Runu. Tu je cilj obraniti naslov od prošle godine i onda kruna ovog dijela sezone je nastup na Europskom kupu u Španjolskoj, u Mursiji, isto na 20 km. I onda se pripremati za listopad i hvatili norme na 50 km za Rio. Podsjetimo da je Bruno Arendt prošle godine oborio rekord i na duplo dužoj dionici koji je bio star 45 godina. Ipak preko 40 godina, znači 45 godina je bio star rekord i evo sada u mom vlasništvu isto fenomenalan osjećaj s obzirom da se samo malo manje od godinu i pol bavim sportskim hodanjem. U disciplini skoka s motkom ukupno je nastupilo 17 natjecatelja, među kojima su se izdvojila dvojica i to Ivan Horvat, član Slavonija Žito iz Osijeka, i gost iz Latvije Mareks Arens, koji su borbu vodili sve do visine od 5,30, ali zbog manjeg broja pokušaja pobjedu je odnio gost iz Latvije. Natjecanje u bacanju kugle za žene održalo se u dvije kategorije i to za seniorke i mlađe juniorke. Nastupilo je ukupno 16 natjecateljica, 8 u seniorskoj i 8 u mlađoj juniorskoj kategoriji. Pobjedu u seniorskoj kategoriji hicem od 13,14 pobjedu je odnijela Gorana Tešanović iz BiH, članica AK Borac Banja Luka, dok je pobjedu u mlađoj juniorskoj kategoriji odnijela Marija Tolj, članica AK Dinamo Zrinjevac, Zagreb, hicem od 14:10. Disciplinu ženskog skoka u vis obilježio je povratak Ane Šimić. Nakon poteškoća i ozljede ahilove tetive, uspješno se vratila svojoj disciplini skoka u vis i uvjerljivo pobjedila na natjecanju. Prošlogodišnja pobjednica i ove sezone se vratila u Zagreb na miting otvorenja sezone, te u uvodu za sezonu na otvorenom u 2015. preskočila 188 cm. Pa zadovoljna sam zato što je sve dobro prošlo i nije me počela noga boliti. I dobro, to je dobar pokazatelj 2 tjedna prije otvaranja Dijamantne lige. Pa nadam se preko 190 sigurno i poslije ćemo vidjeti. Kako dolazi svjetsko prvenstvo sigurno ću biti u sve boljoj formi i više skakati. Pa jako lijepo organiziran miting, volim u Zagrebu skakati, evo započet ću i završit ću vjerojatno na Hanžeku u Zagrebu. Nastavak natjecanja obilježio je još jedan rekord i to juniorski. Srušen je u bacanju diska, kao što je na hodanju Bruno Arendt poboljšao svoj rekord, isto je napravio i Martin Marković nadmašivši prošlogodišnji najbolji hitac 66,94.
2 puta disk je letio preko 67 metara. Najdalje su suci izmjerili 67,47. Ovo je za mene osobni rekord i poboljšanje hrvatskog rekorda iz Eugena 66,94, sad je 67,47. Pa ove godine glavno natjecanje je Europsko prvenstvo u Eskilstuni i nadam se ponoviti ovakav rezultat i tamo. Pa uvjeti nisu najbolji, to svi znaju, to već vrapci na grani pjevaju, nisu uvjeti dobri, ali mi se snalazimo i evo, to je naša snalažljivost dovela do ovih dobrih rezultata. Prva trkačka disciplina nakon službenog otvaranja mitinga bila je 800 metara za djevojke, u kojoj su gledatelji mogli prisustvovati uzbudljivoj utrci gdje se pobjednik nije znao do samog kraja. Ana Marija Peters je u zadnjim metrima prelomila i ušla u cilj sa 2:11:24, a tik do nje na drugom mjestu bila je Nikolina Hrelec, još jedna atletičarka Aka Agram s vremenom 2:11:57. U muškoj konkurenciji u istoj disciplini pobjedu je odnio David Šalamon s vremenom 1:54:12, kojim je ostvario i kvalifikacijsku normu za predstojeće svjetsko prvenstvo u Kolumbiji. Rudolfu Kralju pripalo je drugo mjesto s vremenom 1:54:99, a treće mjesto pripalo je Bernardu Gavezu sa 1:55:33. To je bilo i očekivano, ne? Da srušim normu za svjetsko prvenstvo koje se održava u Kolumbiji i zadovoljno sam. Pa da, bilo je jaka, nisam očekivao prvo mjesto i zadovoljno sam. Još nisam u pravoj formi, to je tek početak sezone i ja se nadam još boljim rezultatima. Očekuju me tu državna prvenstva, juniorska i seniorska i još pokoji miting. Imamo jako dobre uvjete za treniranje i u redu je. Treneri, jako sam zadovoljan, ne? Jer moj trener Domislović jako puno mi znači i on je i zaslužan na neki način za tu normu.
Osim ovih rezultata na samom početku natjecanja, normu za Europsko juniorsko prvenstvo potvrdio je Matija Gregurić s hicem od 75-90 u bacanju kladiva teškog 6 kg. U ženskoj utrci na 400 metara uvjerljiva pobjeda pripala je Aniti Banović s 54,87, dok su Ane-Marija Peters i Dolores Ćosić istrčale 58,31 i 59,06. U muškoj konkurenciji slavio je Mateo Kovačić iz AK Agram Zagreb sa 47,66. Drugo mjesto zauzeo je Hrvoje Čukman, također iz AK Agram Zagreb sa 48,42, a treći je bio Borislav Dragoljević iz AK Borac Banja Luka. Pa evo, za to sam se spremao cijelu zimu. Ove godine idem na to europsko juniorsko u Švedsku. Treniram za medalju, vidjet ćemo šta će biti dalje. Hrvatska nema dobro uvjet jer moramo trenirati vani cijelu zimu, sami sebi čistimo snijeg, pa onda trčimo, za razliku od drugih u Europi koji imaju dvorane i koji mogu normalno trenirati. Pa najavljivali su loše vrijeme, ali evo sve se dobro poklopilo. Miting je super organiziran i svaka pohvala. Danas je bila dobra konkurencija, bilo je dosta iz inozemstva, iz Bosne, Slovenije. Hrvatskih natjecatelja dosta, mislim, za mene rezultat koji mi ne predstavlja nešto previše, ali s obzirom da je tek 5. mjesec, da je prva uvodna trka, mislim da je ovo naznaka jedne dobre i uspješne sezone. Pa sad kroz 5. i 6. mjesec nastojimo naći nekakve mitinge za podizanje forme, ali glavni cilj ove godine je u 7. mjesecu prvenstvo Europe do 23 godine u Talinu, Estoniji. I s obzirom na rezultate na zimu na 60 metara, mislim da sam tamo u dosta dobroj poziciji za pokazati što mogu i znam i izboriti finala čeka što više. Mislim, mi ovdje čak i nemamo toliko pravo na žalbu, s obzirom da treniramo u novom lijepom objektu mladosti, ali atletičari iz drugih hrvatskih gradova, čak i iz drugih zagrebačkih kvartova na Sveticama nemaju adekvatne uvjete, a to se sve zajedno odražava na cijelu hrvatsku atletiku tokom zime, kada je najgore jer adekvatne dvorane nema, svi se smrzavamo, hladno je i na kraju krajeva svi ti rezultati koje postižemo su s obzirom na to odlični.
Najduža utrka dana bila je disciplina 5000 metara gdje je pobjedu ostvarila Matea Parlov s vremenom 16:58:32. Drugoplasirana je bila Lucija Kimani, dvostruka olimpijka u maratonu sa 17:38:21. Treći plasirana bila je Elena Pazman sa 17:45:48, što je njezin novi najbolji rezultat u konkurenciji kadetkinja. Prvi puta se na mitingu bacalo koplje i to 800 grama seniori i stariji juniori te 700 grama mlađi juniori. Najdalje je koplje bacio Saša Milošević iz mladosti 67:85, Branimir Budetić je bio drugi, a domaćin Fran Hojsak na trećem mjestu s osobnim rekordom od 59:48. Kod mlađih juniora od prvog do trećeg mjesta poredali su se Leon Koražija 56:42, Karlo Bertina 49:01 i Arno Marković 47:21. Kod muškaraca najduže se trčalo na 3000 metara, gdje je najbrži bio Ognjen Mergon s vremenom 8:51:53, a na postolju su mu se pridružili Matija Lukina s vremenom 8:56:69 i Tomislav Kukec 9:04:73. Jedna od posljednjih disciplina dana bila je Memorijal Goran Subotić, to jest skok u vis. Nakon prošlogodišnjeg pobjednika Harisa Selimovića, prvi puta je Memorijal dobio pobjednika iz Hrvatske, i to Paula Lazarića, koji je zasluženo stigao do prvog mjesta, jedini preskočivši visinu od 206 cm. Mislim, napokon me krenulo, pa nadam se da će biti sve bolje. Pa nadam se da će ići na europsko seniorsku. Sad do buduće treba mi 2.16, a mislim da stvarno mogu, pošto je ovo prvo natjecanje, osjećam se dosta sposoban. Uvjeti su za sad sasvim dovoljni, ali nadam se da će biti bolji u buduće, tako da više manje za sad je okej. Pa ne znam, mislim super meeting za početak sezone. Noa Luka Matakun i Dominik Grdanjski preskočili su 203 cm, a mlađem Matakunu pripalo je drugo mjesto radi uspješnog skoka u prvom pokušaju, dok je Grdanjski bio uspješan u posljednjem, trećem pokušaju. Zaključnu riječ izvještaja sa atletskog mitinga otvaranja sezone dali smo organizatoru, odnosno direktorici AK Agram. Ove godine smo iznimno zadovoljni, ponosni, osim što imamo rekordan broj sudionika, natjecatelja, imamo i jako dobre rezultate. Na ovom mitingu, četvrtom po redu, mitingu otvorenja sezone i Memorijalu Goran Subotić, imali smo 2 državna rekorda. I to u seniorskoj konkurenciji Bruno Arendt 5000 metara hodanje i u mlađoj seniorskoj konkurenciji bacač diska Martin Marković. Između ostalog, bilo je čak 3 ispunjenja normi za europska juniorska i svjetska mlađa juniorska prvenstva. Tako da naš cilj organizacije ovog natjecanja je bio da mladim atletičarima, juniorima damo priliku da se natječu u seniorskoj konkurenciji. Što više reći nego samo poželjeti puno novih osobnih i hrvatskih rekorda za atletičarke i atletičare na predstojećim natjecanjima. A mi vas pozdravljamo i zakazujemo druženje za tjedan dana s nekog drugog sportskog događanja.